A mi se vraćamo razgovorima u studiju i moj sljedeći gost je potpredsjednik HDZ-a i šef kluba HDZ-a Branko Bačić. Gospodine Bačiću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Nije vama u HDZ-u lako, uvijek neka aferica se pojavi, evo sad najnovije uhićenje bivše ministrice. Idemo prvo to prokomentirati pa ćemo kasnije ostale teme. Kaže gospodin Jandroković da je njega iznenadilo, odnosno i gospodin Plenković kaže iznenadilo me ovo uhićenje. Je li vas iznenadilo ili zapravo se znalo da se tu rade istrage i da nešto postoji sporno? Da, svakako da me iznenadilo. Tim više što je taj predmet već nekoliko godina čini mi se na državnom odvjetništvu. Tako da me jučerašnje uhićenje i pretres stana gospođe Žalac zatekao. Kao što znate, mi smo u Sabor krajem prošle godine donijeli zakon kojim je otvoren ured Europskog javnog tužitelja u Zagrebu, čime je praktično nadležno za postupanje u eventualnim nezakonitostima u korištenju europskih fondova prebačen na taj ured javnog tužitelja, europskog tužitelja u Zagrebu. Moram reći dakle da je vlada predlažući taj zakon i omogućavanjem otvaranja takvog ureda u Zagrebu napravila jedan još dodatni, ako mogu tako reći, iskorak kojim se nastoji suzbijati, onemogućavati, procesuirati sve zakonitosti sa korištenjem sredstava Europske unije. Dobro, i više što su nam... malo sad okrenuti ovu priču da i vlada je ta koja želi da se sve istraži. Da, jer kao što znate, dakle nisu sve države, ni 22 od 27. Znači, koji je to dobri? Hoću reći dakle da nam je cilj osigurati sve pravne instrumente, alate, kako bi suzbili, onemogućili, obeshrabrili bilo kakvo postupanje, nezakonito postupanje sa europskim fondovima. A vi znate da je pred nama u idućih par godina ogroman novac i treba imati još dodatno i strožu kontrolu nad tim novcima. I mislim da je to poruka svima koji bi se u takve nezakonite upuštali, da će se itekako voditi računa. Evo, kada je riječ o bivšoj ministrici Gabrijeli Žalac, nju se sumnjiči za čak 13,5 milijuna kuna preko tih firmi svog prijatelja, pa se pojavio ovaj drugi koji je trebao biti samo paravan. Mislim, ona, ne znam koja onda po redu je ministrica iz te bivše vlade HDZ-a koju USKOK za nešto sumnjiče. Priličan broj se već naredao. Mislim da je ona prva koja je... Pa ne bih rekla, ministar Kuščević, ministar Marić, Goran, mislim isto da je USKOK tu bacio oko i tako. Gospodina Kuščevića se tereti za aktivnosti koje je radio puno prije nego što je postao član vlade. Ali što se tiče gospodina Marića, ja ne znam uopće u kojoj je to fazi, da li je taj proces obustavljen da li se uopće i vodi? Ja tome moram reći da ne znam. Ja ne znam niti trenutno stanje predmeta sa gospođom Žalac. Ono što evidentno znam... Evidentno je da se istražuje donijeće se tek odluke u istražnom zatvoru. Ono što znam, to znam vjerojatno koliko i vi, možda čak i manje. Odnosno, znam ono što čitam iz medija. Znam dakle da je USKOK se tim predmetom bavio, da ga nije dovršio, ali nije ni procesuirao. Tek otvaranjem ovog ureda, koliko iščitavam, je USKOK predao dokumentaciju i sve do tada napravljeno uredu Europskog javnog tužitelja u Zagrebu, koji je, evo, epilog tog procesa je da je Europski javni tužitelj zatražio zatvor, odnosno pritvor na oko 30 dana, pa ćemo vidjeti kako i na koji način će Županijski sud u Zagrebu postupiti. Nisam sigurna da li sam zadržana u pritvoru. Ona je zadržana, već je zatraženo 30 dana. Ne, pretpostavljam, s obzirom da je zadržana tijekom noći, da će se zatražiti, ali vidjet ćemo. Da, i vidjet ćemo kakva će biti odluka Županijskog suda. Gospođa Gabrijela Žalac je... Ukoliko se zatraži, da. Ok, gospođa Gabrijela Žalac je članica predsjedništva HDZ-a. Prilično ekspresno ste određene članove izbacivali kad su se takve sumnje pojavili. Kakva će biti njena sudbina u HDZ-u? Hoće li se ići na to da se nju izbaci iz stranke? Mislim da u pravilu i uvijek gotovo postupamo prema, kad govorite o nadležnosti predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice, sukladno statutu gdje je predviđeno da se u slučaju kada dođe do
do teške povrede članskih prava, moguće je napraviti suspenziju dok se ne doznaju sve okolnosti oko tog postupka u kojemu je član povrijedio stranačka prava. Jasno, pri tome vodeći račun o načelu presumpcije nevinosti. Znači, prvo bi išla ta suspenzija članstva. To je u nadležnosti Visokog časnog suda, s obzirom da se radi o članici predsjedništva, ali časni sud postupa po prijedlogu tijela čiji je dužnosnik član. Prema tome, po prijedlogu predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, predsjedništvo bi trebalo predložiti časnom sudu HDZ-a da preispita njeno članstvo. Je li to za suspenziju ili je to za izbacivanje? Da, o tome odlučuje Visoki časni sud, ali kažem, pričekat ćemo, dakle, konačno očitovanje, dan dva neće igrati nikakvu ulogu, kako bi onda postupali prema statutu. Ali u svakom slučaju predsjedništvo je to, nikakva lokalna razina, gradski, županijski HDZ, budući da je članica predsjedništva. S obzirom da je članica predsjedništva, ne može lokalna organizacija odlučivati o statusu pojedinog dužnosti, odnosno člana predsjedništva, to je u nadležnosti predsjedništva i tada ćemo, kada u ova dva dana vidimo kakav će biti status, budući status u ovom predmetu, kažem, a poštujući s druge strane načelo presumpcije nevinosti, što je ustavna kategorija, držim da će predsjedništvo onda donijeti odluku kako i na koji način postupati sa članskim pravima Gabrijele Žalac. Idemo kratko poslušati što je jutros u izjavi na temu Gabrijele Žalac rekao predsjednik Milanović, a onda ćemo ga čuti po drugim temama koje ćemo komentirati. Pala Gabika, Plenkovićev kadar. Naravno, to je samo hapšenje, odnosno uhićenje, ali očito to bilo praćeno detaljno i nadam se u interesu povjerenja u sustav da će biti brzo završeno u smislu optužnice ili ne. Ne znam, za razliku od slučajeva Slovenska gdje još čekamo optužnicu. Koliko je prošlo od Slovenske? Suđenje u Nürnbergu su bila završena i započeta, a mi još nemamo optužnicu. Dakle, gospođa Žalac, Plenković je mladi kadar. To je taj zeleni kadar, ne? Zeleni po iskustvu, a po moralu tamnih boja. Ima ih još. Evo, kako ovo komentirate? Predsjednik Milanović više puta ponavlja Plenkovićev kadar, Gabika, on kaže Gabika. Doista jest ona bila izbor premijera Plenkovića, naravno svaki ministar jest njegov izbor, ali neka to ide i sa lokalnih razina, prijedlozi, ovo je baš bio izbor gospodina Plenkovića, čak nisu bili najsretni, ako se dobro sjećam, tamo u Vukovarsko-srijemskoj županiji s njenim izborom, ali dobro, to je neka stara tema. Kako komentirate ove riječi predsjednika? Pa vi ste sami rekli da su ministri u pravilu izbor predsjednika. Premijer je predložio gospođu Žalac kao stručnjakinju za europske fondove. Iznimno se uspješnim pokazala tada na razini Vukovarsko-srijemske županije kao voditeljica njihove razvojne agencije i tamo je polučila odlične rezultate. I kao ministrica je u početku podignula vrlo visoku razinu korištenja europskih fondova i mislim da je u tom dijelu tada napravila jedan iskorak u odnosu na vrijeme koje je zatekla, vrijeme koje je Milanovićeve vlade. No, nije nemala mandat od predsjednika vlade da postupa nezakonito ili da se bavi koruptivnim radnjama. Ja ne znam što će na kraju od ovoga izići, ne znam gdje će taj proces završiti, ali nitko od ministara, nitko od zastupnika, nitko od gradonačelnika nema mandat da bi postupao protivno zakonu. Dakle, svatko od nas je pojedinac koji odgovara za svoje postupke i ne može se ta činjenica vezivati uz onoga ko vas je predložio. Dobro. Jer ako vas je netko predložio, u svakom slučaju nije vam rekao da se radite nezakonito. Ali isto tako i u vrijeme kad je bio predsjednik vlade Zoran Milanović, imali smo sudske epiloge sa visoko pozicioniranim članima SDP-a, sjećate se županice Marine Lovrić-Mercel, sjećamo se gospodine Nade Čalović Smiljanec koja je bila šefica porezne uprave i određen višegodišnji zatvor. Ok, nisu ni u SDP-u imali očito na određene nezakonitosti, nije, ali idemo samo čuti, evo, baš na tom tragu govori Milanović. To hoću reći. Svatki dužnosnik ima svoj integritet.
Dobro. I odgovoran je sam za ono što radi, kako postupa, kako što... Dok ga se ne uhvati s prstima u pekmezu, ako ga se uhvati. Ne da dok ga se ne uhvati, nego ne smije se s tim poslovima baviti. A ako se bavi, onda jasno da su ljudi su skijepili. Da, samo je problem što ih se izgleda dosta bavilo. Idemo čuti još malo Milanovića, pa ćemo i druge teme. Mogu reći da u mojoj vladi nije nitko otišao zbog takvih stvari. Nitko. Bio je jedan slučaj o kojem imam svoje mišljenje u poreznoj upravi. Smatram da je to bila egzekucija jedne osobe koja ništa osobno nije uzela. I dan danas imam ogromne nedoumice oko toga, ali to je jedan jedini slučaj. Evo što kažete? Kaže predsjednik da ima taj jedan slučaj oko kojeg ima nedoumice, ovo drugo da je sve bilo po PS-u. Pa ja mislim da evo, u tom dijelu ovakve izjave u kojemu se uopće sumnjiči ili postoji dvojba oko toga da li je sud presudio ispravno ili nije, nije dobra. Jer to na određeni način vrši utjecaj i na sudbenu vlast, pa ako hoćete i sada, ovo unaprijed, ovaj postupak kojim se unaprijed govori o njenoj krivici, jel? A još kažem, nije ni podignuta optužnica, na određeni način jest pritisak na hrvatsko, na sudbenu vlast. A da ne kažem da je onda to jasno i pritisak i na DORH, i na USKOK, i na, pa ako hoćete, i na Ured europskog javnog tužitelja. Pustimo, kako što se kaže, već ta otrcana fraza radi svoj posao. Ali doista, mi kao predstavnici na razna tijela, pa i sudska s pozicije predsjednika. Pa ja mislim da jednom je... A zna biti prilično šarf u svojim da, izjavama. Ja mislim, to je po meni nedopustivo. Dakle, da visoko pozicionirani dužnosnici komentiraju predmete, prije svega i predmete koji su u tijeku. A pogotovo je nedopustivo da na kraju problematiziraš pravomoćne presude sudbenih tijela. To mi se čini da predstavnici izvršne vlasti pa i zakonodavne vlasti ne smiju raditi. Postoji kod nas dioba na sudsku izvršnu vlast. Sudbena vlast je neovisna i mi to moramo okay, respektirati. Idemo, gospodine Bačiću, preći na temu ovog sukoba predsjednika sa ministrom obrane, pa posredno onda i sa premijerom Plenkovićem. Danas je predsjednik opet imao izjave i na tu temu i prilično je bio oštar prema gospodinu Jandrokoviću. Evo predlažem da režija pusti, malo kasnije ćemo čuti i tu izjavu. Kako riješiti tu situaciju? Dakle, Milanović zakon tumači na svoj način, ministar obrane na svoj način i Milanović i ministar obrane, pa i cijela vlada, i Jandroković i Plenković, dakle Jandroković kao šef sabora, tvrde da Milanović krši zakon, on tvrdi da ga krši ministar obrane i šta sad je jedna pat pozicija? Kako to riješiti? Ja bih najprije pokušao ukloniti iz komentara ove verbalne eskapade ili verbalno nasilje koje često puta koristi predsjednik Republike kako bi difamirao ili stavio u podređeni položaj sugovornika ili suparnika u njihovom dijalogu ili sukobu. To treba odvojiti, staviti sa strane. Ono što nije dobro, što se hrvatska javnost, pa i vi mediji, a u to i mi političari polako privikavamo da je to normalno. To meni nije normalno. Dakle, ovdje ja želim govoriti snagom argumenata, snagom zakona, Ustava, a nikako mojim dojmom o nekome drugome koji mi se ne dopada i kojega želim difamacijama, klevetama diskreditirati i onda ga učiniti nevjerodostojnim u sukobu sa mojim argumentima. To nije dobro. Ali očito da mi na to pristajemo i da su upravo takvi verbalni... Predsjedniče, reći, to je njegov stil. Birači da. Su i znajući kakav je Milanović dali mu glas, premda se on sad pokazao u ovom mandatu potpuno je... pustio dakle, da dođu do izražaja ja neću ulaziti ti njegovi verbalne bravure, ali ok. Da, neću ja ulaziti. Ja želim reći jednu stvar. Dakle, važno je i ono što mislim da interesira hrvatske građane. Puno ih više interesira poštuje li predsjednik države, premijer, pojedini ministri, ustav i zakon od onoga što da, oni jednom drugome govore. Vi se ne možete dogovoriti ko poštuje, tko krši. Pa, zato što Milanović kaže kršite vi kažete krši on. Ne, ajmo ga samo čuti na temu Jandrokovića pa ćemo i oko zakona. Ne mogu vam o tome pričati kao ovi koji laprdaju o sadržaju razgovora Vijeća za nacionalnu sigurnost i obranu što je po meni na razini krivičnog djela. Dakle, prvi put smo čuli da se i premijer Jandroković Njonjo usude govoriti šta je bilo na sastanku na koji se ne smije ni mobitel unijeti. Razumijete? Inače, jedina osoba koja to nije shvatila je Jandroković. Nakon 3 sata sastanka čovjek izvadio mobitel i krenuo tipkat po njemu.
I onda je rekao da nije znao. Evo, to je recimo jedan detalj, dakle nema veze sa sadržajem. Samo da vidite kakva je sigurnosna kultura čovjeka koji vodi Hrvatski sabor i koji druge naziva smećem. I koji je imao sinkopu, odnosno sinkopu je imao 4 sata na sjednici. Dakle, nije usta otvorio. A onda kad je otvorio usta, to je bilo za kavez. Toliko, dakle, o onome što je bilo na sastanku, toliko o tome ko je zabranio Robertu Hranju, ovom gospodinu admiralu ovdje, da govori, on se na kraju jučer morao očitovati. Naravno, u sigurnoj zoni preko mene. Dakle, prozivate i provocirate admirala i načelnika glavnog stožera koji ne smije nastupati javno, a onda mora obraniti, pa na kraju krajeva je nekakvu osobnu čast. I onda im pristojno napiše da lažu. Šta ćemo sad? Kome javnost vjeruje? Njonji ili admiralu? Evo, da se ne osvrćemo sad na mobitel, taj niste vi sjedili na tom sastanku pa da sad branite Jandrokovića zašto je imao mobitel ili nije, ali evo, predsjednik kaže da admiral na pristojan način kaže da premijer laže kada je rekao da mu nije bilo dozvoljeno da govori. Ministar obrane pa kaže da si je predsjednik prisvojio načelnika glavnog stožera i da sve zapovjedi i odluke provodi preko njega, a da preskače ministra. Najprije, za mene ovo apsolutno neprihvatljiv, neprimjeren riječnik kojim predsjednik države govori, ocjenjuje, difamira predsjednika Hrvatskog sabora. To je jednostavno neprihvatljivo i po meni i nedopustivo. Što sad očekivati da ja ili predsjednik sabora vrati istom mjerom ili istim takvim još gorim uredama? To je meni jednostavno neprihvatljiv način. Ako ima nešto protiv postupanja rada predsjednika sabora, koje je protuzakonito, protuustavno, ja pozivam evo predsjednika da u tom smislu iznese takve optužbe, a ne na ovaj način, kažem opet ponovit ću tom jednom difamacijom ili uredama, pokušava ga staviti u neravnopravan položaj, prikazati ga osobom koja nije dostojna funkcije koju obnaša i to mi se čini da upravo više govori onda od predsjednika države nego od predsjednika sabora. Ovdje nije dobro što se uvlači načelnika glavnog stožera. Koliko sam ja iščitao, a nisam bio na tom sastanku, najprije je gospodin Vidović potvrdio, Franko Vidović je najprije potvrdio da doista nije dao u jednom trenutku riječ gospodinu Hranju. Ono što je načelnik glavnog stožera u svom priopćenju kojega je uputio preko ureda predsjednika, što je isto na određen način... Kaže Milanović što je mora tako preko sigurne zone, da mu je on sigurna zona da se može admiral obratiti. Mislim da admiral ima mogućnosti da to radi samostalno, ne treba nijedan medij pa niti ured predsjednika da se obrati medijima i javnosti, ali u tom svom priopćenju nisam iščitao da je admiral rekao da mu nije onemogućio obraćanje, odnosno odgovor predsjednik Republike. On je tamo rekao, odgovorio sam na sva pitanja. Da, odgovorio sam na sva pitanja, ali time nije direktno potvrdio da mu u jednom trenutku nije on onemogućio taj odgovor koji vam je postavio Gordan Jandroković, predsjednik sabora. Prema tome, i gospodin Vidović je tek kasnije reterirao, što na određen način govori da tu nešto je bilo. U kojoj mjeri ja tamo nisam bio, ali u svakom slučaju to nije dobro da se sa prvim čovjekom Hrvatske vojske na ovakav način u medijima, u javnosti govori, da se na taj način narušava njegov autoritet. Situacija je sada takva kakva je. Što vi u HDZ-u možete napraviti, a ne možete ništa? Evo recimo da imate tu dvotrećinsku famoznu većinu u Saboru. Jel bi onda išli na opoziv teoretski ne možete. Ja mislim da treba razgrnuti ove priče. Ali dobro, kažem, evo da imate tu većinu, biste li išli u opoziv predsjednika? Pazite, treba se najprije predsjednik Republike Hrvatske držati svojih ustavnih ovlasti. A temu ustavne ovlasti govori da je on predsjednik Republike, da je njegova nadležnost, njegove su ovlasti u dijelu koji se odnosi na vanjsku politiku, na vojsku, službe i da je zadužen za usklađeno djelovanje svih sastavnica vlasti. I to se očekuje od predsjednika Republike Hrvatske, dakle poštivanje ustava i zakona. U mirnodopskim uvjetima to je napisano u zakonu kojega je predložio njegov tadašnji ministar obrane gospodin Ante Kotromanović. To je on kao predsjednik vlade predložio Hrvatskom saboru da se člancima 15. i 16. zakona o obrani glavni stožer
kao ustrojstvena jedinica nalazi u sustavu Ministarstva obrane, što znači da korespondencija u određenim stvarima, a pogotovo kad se govori o prijemu u službu i izlazak iz službe oružanih snaga, da je to u nadležnosti Ministarstva obrane, odnosno ministra obrane. To je jasno i tako je napisano i nema tu sada da možemo jedni tumačiti na jedan, a drugi na drugi način. Ali predsjednik kaže, ja sam u međuvremenu postao predsjednik, glavni zapovjednik oružanih snaga, ja moram brinuti o vojsci, ja sam po ustavu odgovoran za situaciju u vojsci, a u tu vojsku se odgovoran ne ulaže, ova vlada ne daje novac, ovaj ministar mi radi to što radi, umirovi mi, odnosi se bahato tako prema je, ustavom brigadu. Je utvrđena ovlast predsjednika Republike, ali isto tako i vlade, odnosno ministarstva. Kada govorimo o ulaganju u Hrvatsku vojsku, onda mi gotovo nadrealno djeluje danas predsjednik kada govori da se ne ulaže u Hrvatsku vojsku. Ako se ikada od Domovinskog rata, ako je jedna vlada nakon 2000-te ulagala u Hrvatsku vojsku, onda to ulaže vlada Andreja Plenkovića. Ok, sad opet moram glumiti njegovu odvjetnicu, on kaže to moram, ulažu samo u avione i ništa drugo. Iako je to ogroman iznos u pitanju. Hvala vam na tome. Dakle, mi smo u ovom trenutku u Hrvatskom saboru je proračun za 2021. godinu. A imali smo izvršenje proračuna za 2020. godinu. A znam i kako se postupalo u prijašnjim godinama. Dakle, rast proračuna Ministarstva obrane na godišnjoj razini je između 7 i 10% i povrh toga 8 milijardi kuna za nabavku borbenih zrakoplova. Dobro, dakle, mi kao članica NATO-a morali smo da ne povećati kažem, izdvajanje. Slažem se, ali smo mi na godišnjoj razini od 2008. postotka BDP-a, tako? To je nešto što i moramo učiniti. Ali dobro? Mi smo od 2008. članica NATO-a. Nismo mi članica NATO-a od 2000. Ok, dugo nismo to. Prema tome, smo se počeli dugo, malo usklađivati. U to vrijeme kada je predsjednik bio Zoran Milanović, nije se ulagalo u taj sustav koliko se ulaže danas. I nije bilo rasta proračuna ministarstva kao što je to danas. A da ne govorim da je od 2016. godine da su brojna materijalna prava, dežurstva, terenski rad, stražarska služba dodatno plaćene i okay, još i, dobro. Dakle, vojnicima i želi se vratiti taj jedan status hrvatskom vojniku. Dobro, vi zastupate tu tezu da se nikad više nije ulagalo. Sposobnost okay, to hrvatske smo, vojske to smo i oružanih snaga. I nikad se to nije prije radilo. Dobro. A znate što, jasno da je nikad nije dovoljno novaca. Ali mi kao da zaboravljamo da je u međuvremenu nastupila korona, da je državni proračun oštećen, odnosno smanjeni su prihodi i povećani rashodi, ukupan trošak preko 40 milijardi kuna, da je se u to, dobro, da su se u to vrijeme dogodila pa dva potresa, okay. Da je ova vlada praktično predstavlja krizni menadžment kroz to isto vrijeme i usprkos tome se ulaže u vojsku na godišnjoj razini 7 do 10% više za osikava godina. Dobro, okay, obrazložili ste ulaganje u vojsku. A ja je sam za to da se okay. I kopnena vojska i mornarica, dakle sve grane hrvatske vojske ravnomjerno razvijaju, ali će borbeni zrakoplovi sigurno doprinijeti i boljoj sposobljenosti i kopnene vojske i mornarice. Ok, ali niste mi odgovorili da imate tu famoznu dvotrećinsku većinu u Saboru obzirom na ove sve probleme na relaciji dva brda, bili se išlo u opoziv. To je jedna tema ja vam, ovako ja vam prilično. Neću odgovoriti na hipotetsko pitanje, zato što zašto? Kada bi u toj poziciji bili, onda bi o tome raspravljali. Sad je iluzorno o tome raspravljati. Ali evo, rekao je Jandroković, čini mi se za Media Servis, da imamo, onda bismo u to išli. Dakle, ja svoja razmišljanja temeljim na postojećim odnosima u Hrvatskom saboru. A to je, vidite, da i ljevica i krajna desnica podržava predsjednika. Ne zato što neki od njih dijele njegova mišljenja, nego što im u ovom trenutku odgovara da predsjednik Republike koji ima legitimitet, izborni legitimitet, koji je po ustavu institucija, u ovom trenutku je čelnik oporbe kada je u pitanju odnos prema vladi i prema Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Znači, Milanovića doživljavate kao čelnika oporbe. I oni na određen način parazitiraju na njegovim izjavama, na njegovom postupanju i tu poziciju vide vrlo ugodnom, a kaže, neovisno o tome slažu li se ili ne slažu se sa njegovim stavovima, i kad je u pitanju odnos prema hrvatskoj vojici, i kad je u pitanju odnos prema svim drugim događanjima okay, u Hrvatskoj. Ali paše da on bude to njihovo, taj njihov megafon, ajmo to tako reći. Ali dobro, to čini Milanovića prilično jakim kad on, ok, s pozicije predsjednika naravno to puno lakše, ali kad on jedan može tu cijelu silnu oporbu u Saboru zamijeniti. Pa to govori o njima.
To govorim njima. Znači, dakle, oni su toliko loši da im je oporba uzela da oporba ne može nametnuti teme u hrvatskom društvu, ali iz razloga što ih HDZ i rješava. Dakle, mislim da sve krize, a bilo ih je jako puno u mandatu i prve i druge vlade Andreja Plenkovića, da ih nije HDZ stavljao pod tepih, nego ih je dizao na razinu sabora i kad u pitanju ćeš i Agrokor, i kad u pitanju brodogradnja, Uljanik, Treći maj, Petrokemija. Dobro, okej, vi hoćete reći da ste to sve riješili i dakle, da vam tu nema šta reći. Ako hoćete, ali i borba sa COVID-om, gdje smo sačuvali gospodarstvo, gdje mi u drugoj godini rastemo puno više nego smo pali u godini krize. U toj borbi protiv COVID-a uvode se te COVID potvrde od 15.11. Da. Međutim, ispada da nitko tu nije spreman i da nitko još nema one detaljne upute kako, a zapravo se ide na tu široku masovnu primjenu od 15. studenog. Jesu li uopće službe i državne i javne i na lokalnoj razini spremne za uvođenje COVID potvrde? Pa mislim da je tu, pa meni je to dosta jasno. Ja ne vidim što bi tu trebalo biti problem. Pa nije zapravo, dakle, u Saboru još nije jasno ni di će se zastupnici testirati, hoće li na ulazu u Sabor, hoće li dolaziti s testom. Mislim da je u Hrvatskoj otvoren ogroman broj punktova za testiranje. I u Zagrebu je otvoren ogroman broj punktova za testiranje. I ja pozivam građane da se cijepe, pa im neće trebati testiranje. Dakle, cijepljenje je po meni znanstveno postignuće koje je već prije 50 godina definiralo preventivno čuvanje zdravlja protiv oboljenja. I mi danas, dvojimo oko toga da li se određeni ili ne cijepiti. Određeni ljudi imaju da sumnje, nažalost. Ja moram reći da, gledajući da danas brojke u kojemu ne samo u Hrvatskoj, nego na području cijele Europe je taj visoki četvrti val epidemije, i ja ne razumijem da se netko ne želi cijepiti. Pa evo, baš čitam i jutro sam rano čitao da u Njemačkoj oni još će restriktivnije ići prema onima svojim sugrađanima koji se nisu cijepili. Na određeni način će ih otežati to postupanje. Ne bi li posredno, s obzirom da nisu uveli odredbu o obveznom cijepljenju, prisilili da pristupe cijepljenju. I ja, evo, mene veseli što je ovih dana porastao broj cijepljenja naših sugrađana i ja se nadam da će taj intenzitet nastaviti, pa će onda COVID potvrda neće biti nikakav problem, okay, bit će nam ulaznica u sve ono što nam treba da bi normalno živjeli. Očekujete u Saboru, evo, Zlatko Hasanbegović je valjda jedini zastupnik koji je odmah rekao da on ni na koji način u radu Sabora neće sudjelovati, niti online. On sve to smatra licemjernim, kaže onaj koji je cijepljen jednako može širiti virus kao i ja koji nisam cijepljen. Pa, on to smatra segregacijom. To je toliko floskula. To je neozbiljno od saborskog zastupnika. Naime, znanost je, a brojni članci u zadnjem mjesecu izišli koji govore, točno je da i cijepljeni mogu prenositi. Ali znate što, 10 do 20 puta manje nego necijepljeni, okay, a da ne govorim tema, da onda dobro. Se cijepljeni može 20 puta manje, okay, vjerojatno da se zarazi odnosno na necijepljeni. Dobro, je li pošteno da onda zastupnik koji će sad reći neću ništa, neću sudjelovati u radu, da dobiva svoju plaću? Nažalost, njegov je mandat takav. Nije to naša sada. Ali recimo neki zaposlenik u državnoj javnoj službi, ako kaže neću se testirati, neću ništa, neću online, će dobiti otkaz. Ili će dobiti ustavno ništa pravo plaća. Zastupnika, on nema radno mjesto, on na posao ne mora po doći. Meni mora doći. Mora doći. Ali dobro, vidite da je to dvojbeno. A na građanima da takve zastupnike okay. kazne sankcioniraju na izborima. Ja se time mislite ne opterećava. Mislite da će Hasanbegovića kazniti na sljedećim izborima? Pa pazite, on... Mislim, gospodin Hasanbegović, to ne radi... Vidimo da imamo 50% necijepljenih. Gospodin Hasanbegović, ovo što govori i što radi, da. To ne radi iz uvjerenja. Nego parazitira na onom broju naših sugrađana koji misle da su COVID potvrde, da je cijepljenje nepotrebno, da to sa aspekta zaštite zdravlja nema neku veliku svrhu. To je krivo, jedan dio naših građana to doista tako misle i on računa na njihovu potporu. To je njegovo postupanje. Dobro, on znači parazitira na tome ko što parazitira oporba na izjavama Milanovića. On to radi ne iz uvjerenja, nego iz razloga što drži da ćemo to kod određene populacije u Hrvatskoj. Ok, ali nije li to legitimno da određeni saborski zastupnici su rekli ok, 50% odraslog stanovništva nije cijepljeno. Imaju sumnje kada je riječ o cijepivu. Neki su isključivo antivakseri, neki imaju samo sumnje.
Pa eto, ja ću njih predstavljati. To će biti moje biranje. Mislim, pa, kako bi rekla, svatko se nekom svojom politikom, da li iz uvjerenja ili iz hira ili iz dobivanja političkih poena, prilagođava određenom biračkom tijelu. To je njegovo pravo, ali je i moje pravo. Znači, vi hoćete reći da je Hasanbegović pametniji od svega toga što... Ja hoću reći da, zapravo, da ja ne vjerujem da u Hrvatskoj danas možemo biti slijepi pri činjenici da je od 100 umrlih 80 necijepljenih, da je od 100 hospitaliziranih još i veći postotak, otprilike takav postotak, 75 do 80% necijepljenih. I ako vam dojam govori jedno, a matematika, brojke, podaci, drugo, onda ja se priklanjam brojkama, statistici koja govori o trenutnom broju zaraženih i umrlih u Hrvatskoj. Ustavno je pravo, ovdje se govori da se COVID potporama ograničavaju određena ljudska prava. Točno je. To ja ne sporim da se, ali je to u Ustavu članku 16 rekao da Sabor, država, može ograničiti ljudska prava kad je to iz interesa zaštite javnog zdravlja i političkog poretka. Bi li trebalo cijeli paket odlučivanja, ako smo u izvanrednom stanju, prebaciti na Sabor, da se u Saboru donose sve najvažnije odluke, a taj isti Hasanbegović tvrdi da postoji ta, kako je to zove, korona većina. Ne, govorimo o odlukama stožera koji je odlučio o COVID potvrdama, da se takve odluke donose COVID, u Saboru, COVID, a ne su, u stožeru. EU COVID potvrdnice su, donijela ih je vlada temeljem direktive. Ali je stožer odlučio od 15.11. da će biti u primjeni maltene svog dvije. Člankom 47. kojega smo mi donijeli, Hrvatski sabor je donio zakon o zaštiti pučanstva i zakon o sustavu civilne zaštite, dali smo ovlast stožeru da uz nadzor vlade, u suport ministarstva zdravstva, donosi odluke. Dakle, niti jednu odluku koju donosi stožer nije izvan zakona kojeg je donio Hrvatski sabor. Ako bi se ali opet stožer, te sve odluke nisu donesene u saboru, nego ih donosi stožer. Ne pojedinačna odluka, ali su točno propisane mjere i niša mjera koje može koristiti stožer. Može. Kada bi stožer odlučio ići u obvezno cijepljenje, e to je onda potrebno o tome raspraviti u zakonu, kao što smo i izmijeniti zakon, i zakon o zaštiti pučanstva. Samo kratko za kraj, biste li vi financijski penalizirali zastupnike koji neće biti prisutni u Saboru i koji neće biti online? Pa mi smo to donijeli već. Mi smo donijeli na način ali da je... Ali evo, je rekao gospodin Jandroković da nema načina jer je COVID, mandat COVID, takav kakav COVID, je. Do COVID krize, do ove pandemije, mi smo penalizirali zastupnike sa jednom dnevnicom 150 kuna koji je neopravdano izostao sa posla. Kada smo ušli u pandemiju, bili smo primorani izmijeniti način rada sabora, smanjili smo broj zastupnika koji mogu nazočiti sjednice. Ali 150 kuna je ništa i da ih svaki dan, to je 4.500 kuna, oduzmimo od plaće, dakle, opet će dobiti 15. Dakle, ja vam govorim, najveća kazna da. I sankcija su zastupnicima okay. koji ne rade su svake su 4 izbori, godine, možda nekad i prije. Dobro. I kad naši sugrađani trebaju prepoznati zastupnike. Radnike od neradnika. Koji, dobro. Pa ako hoćete i tako. Gospodine Bačiću, puno vam hvala što ste bili gost u programu N1. Hvala vama.